Dobar dan. Dobar dan. Slušate True News Only. Ovo su današnje novosti. Jasmin Stavros, najljepši čovjek na svijetu. Čubi dobio ulogu života. Neredi u cijeloj državi zbog Bozanićevog svetog piva. Bozanić sve demantira. I glavna vijest dana. Marko Perković Thompson profitira po Ukrajini. Milo Vasić, poznatiji kao Jasmin Stavros, proglašen je The Face-om, točnije najljepšim čovjekom na svijetu. Show The Face izabrao je baš našeg Jasmina, jer njegova faca, kako kažu, baca u trans. I ne samo da je Jasmin prekrasan, nego i inteligentan, kako kažu, iz The Face-a. Naime, na pitanje što bi napravio za poboljšanje stanja u svijetu, Jasmin je odgovorio da bi on uveo botoks u Afriku, jer je to po njemu neophodno za Afrikance i njihov životni standard. Pitali smo ga odakle mu tako lijepa faca. Evo što nam je Jasmin odgovorio. Ima ovakvu facu od rođenja, bro, ali nemojte zaboraviti uvesti botoks u Afriku, da ga stavljaš na se, ka žena prase, dijamante. Bože sačuvaj. Svašta. Damir Mihanović, svima nama poznatiji kao Čubi, koji nosi letvu iz serije Nad lipom 35, dobio je ulogu života. Čubi će glumiti novog 007 James Bonda u filmu 360 No Scope Blaze It. Glumac je zadivio redatelja svojim izuzetnim glumačkim sposobnostima nošenja letve i predobre glume retardiranog domara gostionice Nad lipom 35. Redatelj je izjavio da nikad u cijeloj svojoj karijeri nije vidio glumca koji tako dobro barata letvom i zahtijeva od Čubija da u svakoj sceni koja će biti u filmu nosi letvu. Evo malog isječka sa snimanja gdje Čubi tjera talijanskog agenta. Ajde, gon u Italiju, ajde! Po meni, jako zanimljiv izbor glumca. Reklame? Reklame ne dio. Jedan jedini, neponovljivi, uvijek veseli, Podizač zabave! Dolazi na sve zabave i to na vašu kućnu adresu, bilo gdje i bilo kad. Krštenja! Pričesti, Maturalne zabave! vjenčanja, Predstave u vrtiću! you name it, samo za vas, Podizač zabave. I moramo se dogovoriti oko alkohola. Ću doniti svoje pit, pa ćete me platiti ili da pije vaše, pa ne morate kune dati. Reklame? Reklame ne dio. Nakon samo par dana od izlaska svetog piva na tržište, skandali već haraju Hrvatskom. Točnije, ljudi iskorištavaju prednost novog Bozanićevog piva te čine nehumane radnje koje pravdaju konzumiranjem navedenog piva, kojim također i daje imunitet pred policijom. Sve to skupa je jedan veliki začarani krug, jer ih konzumacija tog piva opija, a pri pijanstvu ponavljaju grešku zbog kojeg su i počeli piti njegovo pivo. Pitali smo ga kako jedan božji čovjek može tako nešto prodavati. Evo kardinalove izjave. Djeco, zli jezici pljuju po svetom pivu, a pritom i po cijeloj Hrvatskoj crkvi. Sve je u potpunom redu, apsolutno ništa nije zabrinjavajuće i demantiram sve optužbe u cijelosti. Sve zle pojedince koji su slagali javnosti to alarmantno stanje, molim da popiju 5 piva za oprost grijeha pred svetim duhom Božjim. Pomolimo se. Nakon što je iscijedio i zadnju kap inspiracije o hrvatskom domovinskom ratu, Marko Perković Thompson odlučio se na drastičnu odluku i otputovao u Ukrajinu. Tamo je rat, pa je Thompson odlučio nastaviti profitirati. Moramo napomenuti da je Thompson potpuno promijenio svoj stil pjevanja, dok su pjesme i riječi pjesama ostale iste, samo prevedene na ukrajinski. I s ovim se približavamo kraju emisije. Poslušajte jedan od Thompsonovih ukrajinskih hitova. Dragi slušatelji, hvala vam na slušanju. I doviđenja. Doviđenja. Ой, на сході батьківщини станемо дружно в бій. Будем, браття, боронити славний народ свій. Будем, браття, боронити славний народ свій. Став українець до українця, воїни мужні ті. Не дамо Донбас чужинцям, доки ми живі. Не дамо Донбас чужинцям, доки ми живі.